Božićna priča govori o Božjoj ljubavi. Kad sva je nada nestala, za ljude nesretne, jedinog Sina je poslao na ovaj grešni svijet. U maloj štali rodio se Isus Spasitelj. Vječno će odzvanjati nam pjesma božanska, jer donosi nam ljubav i radost Božića. Anđeo javlja pastirima uz pjesmu nebesku. U Betlehemu rodi se Krist Gospod Spasitelj. Skromni pastir